da bude volja tvoja i na zemlji. Članica i članovi porodica i sumještanke i sumještani. Prije 29 godina mučki, nečasno ubijenih Berića i ostalih mještana Varivoda, njih 9, a prije toga još jedan koji nije na ovom popisu, a koji je također stradao tih dana u mjestu Varivode. Ime mu je Uglješa Ilijašević, dakle ukupno 10. Poštovana izaslanice predsjednika Republike, poštovani izaslaniče predsjednika Hrvatskog sabora i Hrvatske vlade, poštovani gospodine župane i dožupane, poštovano izaslanstvo grada Knina i općina u neposrednoj okolici grada Knina, ali i svi vi koji ste se danas ovdje okupili da biste odali počast svojim žrtvama kojih se treba sjećati kao što se treba sjećati svih drugih žrtava, neovisno o tome koje su nacionalnosti i neovisno o tome od čije su ruke poginuli. Dakle, oni koji su ostali nisu bili zaštićeni. Iako je prije Oluje rečeno da će biti tako. Iako su bili pozvani da ostanu i da će im Republika Hrvatska jamčiti sva prava, uključujući i pravo na život. Ovi ljudi su bili uskraćeni na pravo na život, a time i na sva druga moguća prava. U Šibeniku, nakon što je Vrhovni sud to vratio,